pobjednicu. Imamo pobjednicu koja putuje u Torino. Ćao, Italija! Evo, vidimo veselje, vidimo slavlje. Ovdje kod Mije i kod njezine ekipe. Mi, naravno, mi u ovako otvorenih ruku čekamo ovdje na naše pozornice, našu publiku. Molimo jedan veliki, veliki pljesak za ovogodišnju pobjednicu. Dođi nam, Mija! Još jednom ogromne čestitke Miji na odličnom nastupu. Mija nam se približava, Mija stiže na pozornicu. Ove godine statuu Dore Radivice Propadala mi će uručiti prošlogodišnja pobjednica Albina. Albina, kako si nam? Jesi nam dobro? Znam da ste se vi čudo osjećali dok ste dolazile na pozornicu. Pretpostavljam da isto neki osjećaj bio... Da, ja ljudi se ne usjeti tog osjećaja, to je bilo toliko ludo. Ali mogu misli kakav se ti sad osjećaš. Čestitam ti od srca. Sad ćemo saznati. Bravo, Mija! Još jednom ogroman aplauz za Miju! Sada ćemo saznati, Mija draga, kako se ti osjećaš? Puni smo konfeti. Meni nije jasno šta se događa. Oprosti, tako sad kažem nešto glupo, ali... Želim samo reći, evo, ovo mi je jako sad nestvaran trenutak i danas sam shvatila da imamo oko sebe najbolje ljude, najbolji tim na svijetu, za mene naravno. Želim se zahvaliti prvo Damiru Bačiću, jer bez tebe, ajme meni, bez tebe nikad ništa, stvarno. Želim se zahvaliti Elfsima, Croatia Rekordcu, Vjekoslavu Dimteru, Anti Geli, koji naravno ne znamo gdje je trenutno, jer niko nikad ne zna gdje je taj čovjek. Želim se zahvaliti svima vama, kandidatima, što sam toliko uživala s vama ovih tjedan dana. Stvarno jesam. Pamtit ću vas sve, nosit ću vas sve u srcu. I moje obitelji, mojim prijateljima, koji su tolika podrška bili u svemu ovome. Hvala vam. Sve vas volim najviše na svijetu. Ako sam nekoga izostavila, stvarno mislim da mi se ne može zamjeriti. Odakle ti, Mija draga, spremi se za nastup. Mi ćemo čuti tvoju pjesmu još jednom. Dajte, molim vas, još jedan pljesak za Miju. Hvala najviše. Albina, dođi ovdje s nama. Dođi, Albina. Otišla Albina. Otišla je Albina. Hvala puno svima vama, gledateljima, glasačima, navijačima. Hvala što ste bili s nama na Hrvatskoj televiziji, Hrvatskom radiju ili putem društvenih mreža.